kako strepiš da li će preživjeti ili možda umrijeti. Kako može ispasti loše poput silovatelja, nasljednice, redovno profesora ili direktora? Ili dobro, kao Emma Goldman ili Islad? Kako u mraku znaš da čak i da postane silovatelj ili nasljednica ili direktor? Kako u mraku znaš da ćeš uvijek voljeti to dijete, tu evoluciju? Da ćeš čuvati tu radost? Da ćeš uvijek voljeti ljepotu koja je poput naroda inficira strahom i dobrovoljnošću sve? Kako ćeš voljeti ljepotu koje pjesnici ne razmišljaju da pjevaju? Kako samo o sebi pjevaju pjesnici i njihove apanaže? Kako sam za novorođenče ili revoluciju ja, poput psa koji ne prestaje da laje? Kako revolucija krvari i sere, ali ako sve ispadne dobro, nema veze? Kako uvijek boli? Kako kad ljubiš novorođenče i vojnike? Kako bih ja poljubila novorođenče revolucije 300.000 puta kad bi mi dopustili? Kako neki ljudi kažu da je na svijetu previše novorođenčanih revolucija? Kako kažu, ha, vidi kako su ovi ispali? Kako masovna logika revolucije pametno uredi prirodni altruizam i samodisciplinu? Kako logika novorođenčeta pametno uredi prirodni altruizam i samodisciplinu? Kako novorođenče ima morav refleks, plantarni odgovor, tonični vrati refleks, refleks sisanja? Kako ljudi donose sendviče, čiste čarape i hladne ljekove? Kako se novorođenče smije u snu? Kako je revolucija poput novorođenčeta koje se smije u snu? Kako je prije smijanja sanjalo o tome da se smije? Kako revolucija nije moja revolucija kao što je novorođenče? Hvala.